Projekta kojega je pokrenula skupina mladih dubrovačkih umjetnika kojim žele približiti klasičnu glazbu građanima. Pa toliko jutros iz Dubrovnika i lijep pozdrav. Oživljavanjem Mozarta, Baha, Scarlettija i Weissa na sceni, uz njihov razgovor s glazbenicima i izvođenje njihovih dijela, predstavljen je glazbeni projekt Sve ostalo je glazba. Napravili smo jedan scenski kolaž jer ćemo oživiti skladatelje, oni će se prošetati s Ponzom zajedno s nama koji izvodimo njihova djela. Zanimljivi razgovori otkrili su i promjene, kako su nekoć glazbenici pristupali izvedbi, a kako joj pristupaju danas. Čekam, doći će li? Ja ću svirati svi. Na čemu? Pa, na gitari. Na gitari? Da. Dobro, vi ne svirate? Ne svirate čelo? I moje djelo će se izvoditi na gitari. Dobro, molim vas lijepo, kakva je ovo država? Klasična glazba nije dosadna. Mnogi je takvom doživljavaju zbog stroge kanonske koncertne forme. Ovim zanimljivim pristupom nadaju se da će promijeniti uvriježeno mišljenje šire publike. Upravo je ovo jedan od načina na koji se pokušavamo malo tih nekakvih okvira koji su nam postavljeni, da li su to društveni okviri, pokušavamo ih malo olabaviti i malo ponovno privući ljude, da im pokažemo da to nije nešto strašno distancirano i strašno daleko od njih. Ne? Svojom redateljskom i glumačkom ulogom pomogla je tu Frana Marija Vranković. U ovoj prigodi glumim čistačicu koja želi ljudima prenijeti doživljaj kako je ona doživjela jedan koncert kojeg je čitala u pseudopovijesnom romanu koji se zove Sve ostalo je glazba i kako bi to postigla sama je poziva u pomoć dvoje glazbenika koje je upoznala u muzičkoj školi i gdje čisti i onda postaje kompozitori. I zapravo ona sama govori kao kompozitor i ono što je naučila, ali ono što nije mogla naučiti nego što želi da publika nauči skupa s njom. Nakon predstavljanja Baroka nadaju se da će zanimanje za njihov projekt rasti, a već imaju ideje za predstavljanje i drugih glazbenih razdoblja.